Na dnevnom redu vanredne sjednice općinskog vijeća razmatrana je problematika vezana za imenovanje organa upravljanja i rukovođenja javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukovac. Nakon usaglašavanja dnevnog reda, vijećnici su razmotrili akt Ministarstva zdravstva kojim se ukazuje na ozbiljnost situacije i upozorava na posljedice koje će nastupiti ukoliko ne dođe do imenovanja organa upravljanja. Upravo zbog toga su sjednici pored vijećnika, načelnika sa saradnicima prisustvovali i pomoćnik ministra zdravstva Miralem Smajić i direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja TK Mirsad Hodžić. Zavod zdravstvenog osiguranja je u završnoj fazi izrade financijskog plana za 2019. godinu. Naš financijski plan bi trebao do 24.12. da se usvoji na Skupštini Tuzlanskog kantona. Mi izražavamo bojaznost da nećemo imati osobu koja će moći potpisati ovaj ugovor između Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona i Doma zdravlja Tuzla. Ovaj Lukovac. Obzirom da je vrijeme pri kraju nam, evo danas je 13.12. mi moramo imati određeni period da provedemo taj postupak i mi smo se obratili i dobili smo upozorenje od strane Doma zdravlja Lukovac. Nakon toga smo mi se obratili resornom ministarstvu na području Tuzlanskog kantona i poslali smo općinskom načelniku i općinskom vijeću da se riješi problem oko imenovanja upravljačkih struktura u Domu zdravlja Lukovac. Mi kao ministarstvo moramo imati znači predstavnika kojeg smo imenovali i predložili na osnovu rang liste i na osnovu konkursa kojeg je ministarstvo provelo. Ne želimo razmišljati o tome da se dolazi u opasnost da se pruži zdravstvena zaštita građanima općine Lukovac, ali ministarstvo i Zavod zdravstvenog osiguranja znači mora pružiti zdravstvenu zaštitu na neki način sa zdravstvenim ustanovama koje po zakonu mogu pružati zdravstvenu zaštitu stanovništvu. Te se nadam da će se na neki način ovaj problem riješiti, jer Ministarstvo zdravstva i Zavod zdravstvenog osiguranja evo kontinuirano 3 godine povećavaju sredstva za pružanje zdravstvene zaštite i na primarnom i na specijalističkom konstantivnom nivou, na nivou pružanja hitne medicinske pomoći, znači u zadnje 2 godine za 9,4 miliona je povećana samo sredstva za plate zdravstvenim radnicima, što nije mala stvar. I nemojte sad da na nekim ovakvim stvarima razmišlja ministarstvo kada se brine o programima zdravstvene zaštite, prevencije zdravstvene zaštite, prevencije određenih bolesti. Jako je bitno da ovaj problem na neki način riješimo, na što je ukazuje direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja. Nas zaista ne zanimaju, niti želimo da razmišljamo o političkim konotacijama svega ovoga. Nadam se da ćete uspjeti naći i tu neki kompromis da to sve prevaziđe. Nakon žučne rasprave 12 vijećnika je bilo za, 15 suzdržano, 1 protiv donošenja odluke o poništavanju odluke o razrješenju predsjednika i članova Upravnog odbora Doma zdravlja Lukovac. Ja ću ponoviti da je ovo 4. ili 5. zahtjev moj za sazivanje sjednice općinskog vijeća po pitanju statusa Doma zdravlja. Ponovit ću da već nekoliko mjeseci radimo čak i bez privremenog i nezakonitog upravnog odbora, jer zadnje 3 koje su izabrali nezakonito nisu usudili obaviti sjednicu, niti jednu donijeti odluku. Posjeću da evo zadnji par mjeseci nezakonito vodi, da je doktorica koja vodi Dom zdravlja dovedena samo u neugodnu poziciju, da je sama odlučila da preuzme rukovođenje da bi osigurala kontinuitet ove ustanove. Ja ovom prilikom se zahvaljujem na tom činu, međutim i ona i mi smo dovedeni u vrlo nezavidnu situaciju. Danas smo imali vrlo čisto i jasnu poziciju ovdje, dakle, jasno se zna da po zakonu nema drugog puta. Ja ću ponavljam insistirati da ako treba i nekoga smijeniti, ne staviti upravni odbor, ima zakonska procedura. Ne može se samo voljom većine u vijeću suspendovati. Ovdje imamo 6 ili 5 faza koje prethode imenovanju, ne može se to sve suspendovati. Evo na TK u 11 općina je provedeno u skladu sa zakonom i upravo Doma zdravlja imenovana i krajnje vrijeme u Lukovcu da jednostavno Dom zdravlja ne bude više privatna prćija bilo koga, nego da bude ustanova javna koja će služiti njenim građanima. Ovo je danas sraman dan i za vijeće, i za vijećnike, i za sve nas. Ja se osjećam jako loše, nisam ni očekivao drugi ishod, da budem vrlo realan, iskren i otvoren. Ja sam otvoren za razgovor sa svima, oni koji koče i koji neće ono što je po zakonu, neka dođu da vidimo šta hoće. Dakle, ja sam to malo čas više puta ponovio, spreman sam voditi razgovor pred kamerama
o statusu doma zdravlja. Jedino što ja insistiram jeste da se po zakonu sve dovede u red. Ne možemo sa mnom sklapati ugovore koji nisu zakoniti i ponašati se po principu čopora ko više okupi i tako dalje. Čak i za vijećnike postoje propisi koji se moraju poštovati i koji se moraju držati. Ja mogu samo da kažem sljedeće, to je da nas ta problematika jednostavno prati od prvog dana, od kako je osnovano ovo vijeće. Međutim, ona je toliko učestala i toliko nas opterećuje da od maja mjeseca skoro svake sjednice imamo tu problematiku na dnevnom redu. Ne postoji, ja bih rekao, politička volja da se dođe do konačnog rješenja. No međutim, ja kao predsjedavajući moram da kažem, ja nisam nikada dobio konačan predlog, odnosno konkretan predlog vezano za imenovanje članova upravnog odbora i predsjednika upravnog odbora, a sve u duhu zakona o zdravstvenoj zaštiti 64 statuta doma zdravlja, u kojem se precizno kaže da je ovlašteni predlagač načelnik općine, a odluku o izboru i imenovanju donosi općinsko vijeće. Ja bih volio da smo do sada imali 10 takvih predloga, pa bi vjerovatno došli do konačnog rješenja. No, međutim, ja i sada obećavam, ja sam spreman kao predsjedavajući općinskog vijeća vis-a-vis onog što se zove interes građana, kad je u pitanju ova zdravstvena i funkcionisanje ove zdravstvene ustanove, da radimo svaki dan na toj problematici da dođemo u narednih 10 dana do konačnog rješenja. I to je bila moja poruka danas. Ja kao direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja neću moći potpisati ugovor ukoliko lica, odnosno osobe koje vi treba danas ili ne znam nija u kom periodu da imenujete, da bi mogla potpisati ugovor sa Zavodom zdravstvenog osiguranja. Kompletan snimak vanredne sjednice općinskog vijeća možete pratiti u programu Televizije Lukavac večeras od 20 sati.